infrastrukturu, u svemu tome je zapravo spas da se djeca s ulice i iz raznih problematičnih situacija izvuku i da im se stvori jedna društvena sredina koja je zdrava, a čim imate djecu, tu je odmah i rad sa roditeljima i sve tu izvrsno rade. Ova ženska redovnička zajednica ponikla iz Hrvatske danas je prisutna u 13 zemalja svijeta i na dva misijska područja, Kubi i u Demokratskoj Republici Kongo. A ova monografija ostaje svjedočanstvo povijesti jednog života predanom Bogu i radosnoj domišljatosti Božje providnosti koja potiče i ohrabruje. Toropoljske drvene kapelice blago su koje su nam u baštinu ostavili naši stari. Zato ih valja njegovati i promovirati, kao što se to čini kroz festival barokne glazbe.